16. jesenati Hrvatske. Hrvatska radiotelevizija, Radio Dubrovnik, Dnevnik, urednica Jelena Obradović-Mojaš. Dobar vam dan, poštovani slušatelji, u Dnevniku donosimo. U Dubrovniku sutra pohodom na Goricu i povratkom na emblematski prostor pred Svečevom crkvom završava 1048. festa Svetoga Vlaha. U Dnevniku o turističkoj slici Korčule, u Teatru Bursa i večeras gostovanje predstave Prizori u režiji adaptaciji glumice i redateljice Sare Stanić, u kojoj igraju Alma Prica i Sreten Mokrović. U Dnevniku govorimo i o naglascima ovoljetnog dramskog programa 71. Dubrovačkih ljetnih igara. Vrijeme sutra pretežno sunčano, poslije podne uz promjenjivu na oblaku. Pretposljednji je dan ovogodišnje feste Svetoga Vlaha koja će biti zaključena sutrašnjim pohodom na Goricu, gdje će svetu misu u 9 sati uz izravni prijenos u programu Radio Dubrovnika preslaviti fra Tomislav Kraljević, prior Dominikanskog samostana u gradu. Po povratku hodočasnika s Gorice u gradu 12 sati ispred zborne crkve Svetoga Vlaha, rektor crkve Monsignor Toma Lučić obratit će se okupljenima, a festanjuli Ivica Đuđević-Tomaš i Ivica Vrlić spustit će barjak. U nastavku Dnevnika slijedi mala zimska turistička crtica iz Korčule, odakle stižu gosti u taj grad i koje su aktivnosti Korčulanske turističke zajednice, direktorica Hana Turudić. Najvjerniji bi bili gosti iz Velike, iz Ujedinjene Kraljevine, zatim gosti iz Francuske, iz Njemačke, iz Slovenije, iz Amerike, sve veći broj iz Kanade, naravno nećemo zaboraviti i naša evropska tržišta, sve ukupno tu su zastupljeni gosti iz Poljske. Međutim, svake godine postoje neke oscilacije, nekad malo više ili manje Talijane svakako nećemo zaboraviti. Spomenuti da, dakle, to u nekih prvih 10 nacionalnosti koje su pretežno prisutne u cjelokupnom broju dolazaka i noćenja u gradu Korčule. Ovaj dio sezone, odnosno godine, je dio kad se sudjeluje najviše na sajmovima, na prezentacijama, pa tako mogu istaknuti i da će turistička zajednica zajedno sa županijskom turističkom zajednicom nastupati na posebnoj prezentaciji u Celju krajem veljače, te krajem veljače također i u Americi posebna prezentacija koja će biti vrlo važna za Korčulu i okolicu. Zatim ITB sajam u Berlinu, jedna od najvećih svjetskih buka.